Vi ne možete više razdvojiti tehnologiju od poslovanja u nizu industrija, u nizu tvrtki. Znači, njima je tehnologija osnov poslovanja. Postale su, na neki način možemo reći, i ovisne o tehnologiji, tako da one više i ne doživljavaju tehnologiju kao tehnologiju, nego doživljavaju to kao sredstvo svog rada i gledaju koje im je sredstvo najbolje, koje sredstvo stvarno može osigurati najniže troškove, koje može ubrzati njihov rast, znači, i koja tehnologija smanjuje njihove rizike, znači, na minimalnu mjeru. To je u dijelu poslovanja, ali ista stvar se događa, znači, i u privatnom svijetu. Stvari na koje smo mi svakodnevno naučeni i šta očekujemo od tehnologije, da možete telefonirati bilo kada i bilo gdje, u principu gdje god se nalazili, da možete fotografirati isto tako sa tog telefona, da možete tu fotografiju poslati putem tehnologije, znači na drugu stranu i javiti vijest, ne znam, dobio sam dijete, rodilo se dijete, rodio se sin, što god, znači, to su stvari koje je tehnologija osigurala i o kojima mi ne razmišljamo kao o tehnologiji. Ono što, recimo, što se ja i privatno susrećem, razgovarajući sa svojom djecom, sa svojim klincima, oni za neke stvari su im toliko prirodne, ne osjećaju ih uopće kao tehnologiju, nego nešto što je sastavni dio. Njima pojam da internet nekada nije postojao se čini nevjerojatnim, kako to može biti. Da nije bilo računala, znači PC-a, znači da nije bilo mobitela i takvih stvari, to im se čini ono nevjerojatno. Ne može biti da je to pred samo 10 godina tu se pojavilo. Nešto je tu krivo. Ne? Tako da, tehnologija je postala sastavni dio našeg života, ubrzala je život u velikoj mjeri, ali ga je isto tako i poboljšala. Osigurala je protok informacija, protok znanja. To je veliki napredak, znači mogućnost komuniciranja, mogućnost pristupa informacijama za puno širi krug ljudi nego što je to bilo prije.